HTV-ova voditeljica Vlatka Pokos, koja je otišla i među pjevačice pitala, pa je otpjevala taj hit. Sjećate se kako je to glasilo, kad će taj petak? Evo, petak polako dolazi, s nestrpljenjem se iščekuje ovaj dan, bar kada je riječ o BH političkoj sceni. Dan je to kada će se vijećati o predsjedniku Federacije BiH Živku Budimiru, o njegovom puštanju na slobodu ili zadržavanju iza rešetaka. Naime, u nedjelju će se navršiti mjesec dana kako je predsjednik malo većeg BH entiteta u pritvoru, pa se ovi sa suda dosjetili kako je bolje posao raditi i uraditi prije mraka, odnosno prije vikenda. Zanimljivo, petkom je sve i krenulo, da, tog 26. travnja 2013. godine prilikom održavanja famozne sjednice federalne vlade u Mostaru. Stigla je tu sipa filmske scene na ulicama Mostara, glavnog grada trećeg entiteta, koji je zahvaljujući onima koji taj treći entitet godinama najavljuju sve više nekako sužen. Nedostajali su samo Citroeni, Aikule i ona škripa guma ko u starim dobrim francuskim krimićima sa Jean-Paul Belmondom u glavnoj ulozi. No, drugog materijala nije nedostajalo, posebno ne novinarima. O akcijama Patriot, Pravda i Memori, tako su i gospoda naime nazvala, među prvima je izvještavao i javno BA portal i svojim izvještavanjem postao još veća smetnja određenim političkim centrima. Pogodio ih je naslov još od prvog teksta o Budimirovom uhićenju, naslov Čelni čovjek Nasera Hejmendija u BiH dao uhapsiti predsjednika Budimira. Zbog tog i sličnih naslova imali smo pozive putem kojih nam je sugerirano da iste maknemo. Stigle su i prijetnje. Međutim, naslove nismo promijenili. Nismo iz razloga što bi to značilo da su nas zaplašili, a mi se njih ne plašimo. Plaše li se možda oni nas? E to je njihov problem. Predstava je dakle počela petkom. Krenulo je hapšenje onih koji su postali smetnja onima koji su se prvi trebali naći tamo iza rešetaka. Budimir je postao najveća smetnja strankama popularne četvorke, dakle SDP-u Zlatka Lagumdžije, SBB-u Fahrudina Radončića, ujedno ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine, zatim HDZ-u Bosne i Hercegovine Dragana Čovića i HDZ-u 1990 doktora Bože Ljubića. Naravno i neizostavnom i sveprisutnom Miloradu Dodiku, koji je i glavni možda izvršitelj cijele ove akcije, budući je cijela akcija krenula ne iz Sarajeva, ne iz Banja Luke, krenula je iz Beograda, posebno nakon što su se tamo pojavile određene informacije da bi gospodin Živko Budimir trebao pomilovati Branimira Glavaša, a ovaj na taj način napustiti mostarski zatvor i otići na slobodu.
Pa što i da se to dogodilo, Bože dragi, što da su pustili Branimira Glavaša, bolje da ga je pomilovao Živko Budimir nego onaj Vasilije Kačavenda, pa i sam Naser Orić je rekao, bolje da me pomiluje Budimir nego Kačavenda. No, o Kačavendi ćemo uskoro u jednom drugom filmu, a danas ćemo nastaviti o ovom aktualnom slučaju uhićenja predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine i njegovih suradnika. Jesu li oni njegovi baš toliko bliski suradnici ili nisu? To je isto jedna zanimljiva zagonetka. Ovdje pred nama nalazi se rješenje suda Bosne i Hercegovine koji se oglasio stvarno nadležnim postupanjem, znači vezano za ovaj krivični predmet tužiteljstva Bosne i Hercegovine, a protiv 13 osumnjičenih, gdje su, znači, se našla imena Živka Budimira, Petra Barišića, Sauda Kolosmana, Ivana Jurčevića i Hidajeta Halilovića, dakle njih petorice koji se još uvijek nalaze u pritvoru. I kao što rekao smo, ovog petka će biti oni na dnevnom redu, da tako kažemo, u sudu Bosne i Hercegovine. O njihovim imenima će se vijećati, hoće li ih pustiti na slobodu, hoće li ih zadržati u pritvoru. Dakle, sud Bosne i Hercegovine donosi odluku o pritvoru ove gospode. Tako se navodi, evo, osumnječeni Živko Budimir zbog krivičnog djela organizirani kriminal iz člana 250 stav 3 Kaznenog zavoda BiH u vezi sa krivičnim djelom organizirani kriminal iz člana 342 stav 3 Kaznenog zavoda Federacije BiH istog člana u vezi sa krivičnim djelom zloupotreba položaja ili ovlaštenja iz člana 383. No, da vas ne bismo previše sad sa svim tim zakonskim aktima i podaktima zamarali, navest ćemo jedan zanimljiv detalj iz same tužbe, znači, koji se nalazi i u našem posjedu. Tako se tu navodi da je prema navodima tužiteljstva Adi Karić zasigurno na za sada neutvrđen način osumnjičenom Budimiru platio iznos od oko 5000 maraka na ime vlastitog pomilovanja. Sjećate se Adija Karića, imao je čovjek jedno neplanirano gostovanje na federalnoj televiziji, naime sam se tamo javio, rekao što je u pozadini cijelog slučaja, rekao između ostalog da gospodin Budimir nema apsolutno nikakve veze sa svim ovim. Također u istoj ovoj tužbi se navodi kako Armin Kulovac na ime pomilovanja svog brata Admira, sljedeći upute osumnjičenog Petra Barišića, uplaćuje dio iznosa od 48.000 maraka koji su međusobno dogovorili na žiro račun Željke Čutura iz Posušja, koji je Barišić Petar, znači putem SMS-a, dostavio Armin Kulovcu, bar on tako ovdje navode, mi čisto sumnjamo u sve ovo, pa tako i ove detalje, no, kažem, pročitat ćemo i da biste se uvjerili što su gospoda tu naveli, pa je taj uplatio iznos, znači, od 7000 maraka putem Unikredit banke u Sarajevu. Sjećate se da su nakon uhićenja ovih ljudi dva dana kasnije dogodila se i neka nova uhićenja, tako je saslušana i spomenuta gospođa Željka Čutura iz Posušja upravo zbog ovih stvari. Saslušana je tada i Mira Ćorić koju smo mi intervjuirali, gospođa koja je član Budimirovog SPP-a, odnosno Stranke pravde i povjerenja. Ona je u tom intervju koji je trajao nekih pola sata svašta nešto zanimljivog rekla za naš portal. Međutim, zanimljivo je i ono što se kasnije događalo, naime, prilikom njezinog privođenja i saslušanja od strane gospode u Sarajevu, gore su ostali i neki njezini dokumenti, kartice, to joj nije još uvijek vraćeno. Prije par dana je ona, bar je tako, javila se našem portalu, ispričala, zvala njih i pitala kada će joj sve to vratiti. Oni su joj rekli da se obrati našem portalu, da pita medije zapravo, budući je tamo svašta nešto pričala, kada
će joj to biti vraćeno, da njih pita, pa je zvala našeg kolegu snimatelja Milog. Mili je rekao da to nije u njegovoj nadležnosti, ali evo, mi ovom prilikom molimo Milog, majke ti Mili, ako možeš pomozi gospođi, ako ne možeš, nema veze, ali da ne zove više bez veze gore u Sarajevo, troši telefon, recesija i kriza i zašto da žena nabija sebi dodatne troškove, nema stvarno potrebe. Dakle, ovo je, kao što smo rekli, ta odluka suda Bosne i Hercegovine, njihovo rješenje u kojem ima stvarno dosta toga su oni naveli, ali ništa konkretnog, ništa od onoga što bi dokazalo ovoj petorici osumnjičenih da su ljudi zbilja za nešto od svega toga krivi. Što je još zanimljivo, evo recimo ovdje se pred nama nalazi jedan dokument iz Ministarstva pravde Federacije Bosne i Hercegovine, to smo dobili posredstvom gospodina Zorana Mikulića, ministra. Dobro, nije nam on izravno dao dokumente, ali jesu ljudi iz njegovog ministarstva. I evo tu mi imamo sad, pogledajte kako je ovo zanimljivo, popis svih zatvorenika ovih zadnjih godina u svim zatvorima Bosne i Hercegovine. Imamo tu za svakog od njih za koga je traženo pomilovanje, za koga nije, za koga je odobreno, za koga nije. Tako smo mi tražili ova nama zanimljiva imena. Evo sad recimo ovdje, evo kolega može zoomirati ime kamerom, Admir Kulovac. Pogledajte, u samom dnu, osuđen na 2 godine i 6 mjeseci. I evo sada, tu je znači prijedlog komisije, pogledajte, da se djelomično oslobodi od izdržavanja izrečene kazne zatvora za period od 2 mjeseca. Dakle, komisija donosi takav prijedlog, nakon čega taj prijedlog, baš kao što su i svi ostali išli, do predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine, gospodina Budimira, on je donosio konačne odluke. Evo u posljednjem ovdje redu, dakle, odluka predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine i za taj isti predmet. Kolega, molim vas, znači, navodi se, ne, odluka broj taj i taj, što će reći da gospodin Budimir nije prihvatio prijedlog o pomilovanju Admira Kulovca. Nadalje, što je također zanimljivo, to je dokument kojeg smo dobili s jedne druge adrese, a radi se o federalnom zakonu o pomilovanju. Među svim tim članovima ovog zakona je i član pod brojem 9. A on kaže sljedeće, molba se može podnijeti nakon pravomoćnosti presude. Molba se može ponoviti nakon 1 godine od dana posljednje odluke o ranijoj molbi, a ako je izrečena zatvorska kazna u trajanju od 1 godine ili blaža kazna, molba se može ponoviti nakon 6 mjeseci od dana posljednje odluke o ranijoj molbi. Ako je izrečena kazna dugotrajnog zatvora, molba se može ponoviti nakon 3 godine od dana posljednje odluke o ranijoj molbi. Kao što smo iz prethodnog spisa vidjeli, gospodin Admir Kulovac je osuđen na zatvorsku kaznu od 2 godine i 6 mjeseci, što znači da svakih godinu dana njegov odvjetnički tim može tražiti, znači, novu odluku o njegovom pomilovanju. U ovom slučaju nije prošlo godinu dana od ovog slučaja kada je odbijen zahtjev, što znači da gospodin Živko Budimir uistinu nije pomilovao i nije uopće bio u mogućnosti, sve da je i htio to učiniti, nije mogao pomilovati Admira Kulovca. Dragi čitatelji, evo nas ponovno ovdje u ovoj prekrasnoj redakciji Javnog portala. Vraćamo se
našem elaboriranju slučaja Budimir i ostali. Posljednjih dana imali smo nekolicinu poziva čitateljske publike koji su uglavnom putem maila javljali redakciji našeg portala. Zanimalo ih je što je sa Brankom Perićem, glavnim sucem u slučaju Budimir i ostali, koji je, ako se sjećate, nakon par dana poslije samog početka akcije kliznuo negdje. Bila je priča da je na Sejšele, poslije su stigle informacije da je u Sahari, od tamo se je javio čak jednom razglednicom našem portalu, no nebitno. Perića više nema u ovom slučaju, možemo ga zaboraviti. Međutim, tužitelj Oleg Čavka je još uvijek tu. Što se tiče Olega Čavke, najzanimljiviji detalj u cijeloj priči koji je vezan za njega datira od 28. travnja, dakle dva dana nakon što se dogodila ova famozna akcija. On izjavljuje kako je Živko Budimir primio mito dva dana ranije, dakle na dan uhićenja. Međutim, od svega toga očito nema ništa, jer tijekom ovih proteklih gotovo mjesec dana nije dokazano gospodinu Budimiru da je primio bilo kakav mito od bilo koga. Što će biti u nastavku cijele priče sa gospodinom Čavkom? Hoće li možda on zbog ovakve i sličnih izjava polagati račune nekome, ostaje da se vidi. Jedna televizijska emisija prvih dana nakon početka akcije također je digla dosta uzbune. TV Vujica kolege Velimira Bujanca na mreži TV, kada su gostovali general Marko Lukić i profesor dr. Zdravko Tomac, koji su na jedan zanimljiv način naveli uzroke problema, okarakterizirali pojedine medije u Bosni i Hercegovini kao najveće neprijatelje BH Hrvata te neprijatelja gospodina Budimira i cijelog ovog slučaja locirali, uprvši prstom prema Beogradu. Nakon te emisije dogodile su se, da tako kažemo, određene promjene u pojedinim manjim medijima, no što se tiče onih pod navodnicima većih medija, oni i nadalje, a tu mislimo prije svega na Radončiće, ili bolje rečeno na dnevni avaz njegove supruge Azare Radončić, oni su i nadalje nastavili s vatrom prema Budimiru i njegovim kolegama. Uglavnom, problem je lociran, problem je, kao što rekao smo, ne u Sarajevu, ne u Banja Luci, problem je u Beogradu. Cijeli slučaj je dobio šire razmjere i stoga je bilo zanimljivo pratiti kako u zemljama susjedstva prolazi cijeli slučaj. Prolazi tako da mu se daje sve manje pozornosti izuzev onih prvih par dana, dakle kasnije, kao da se ciljano želi sve to zataškati, kao da se nije dogodilo. Očito su gospoda svjesna da su napravili velike pogreške. Međutim, na pogreškama se uči, ljudske griješti, greške ne valja ponavljati, masu puta smo čuli. Ovdje je u svoj ovoj dokumentaciji koju imamo u svom posjedu i izvješće SIPE, znači izvješće koje smo dobili iz Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine. U tom izvješću se navode i određeni telefonski razgovori. Evo recimo jedan takav dana 12. travnja 2013. godine odnosi se na razmjenu SMS poruka Hidajeta Halilovića i korisničkog lica koje su oni naveli po imenu Ređo, mada je upitno kako je osobi ime. Znači, sadržaj ide ovako, mi ćemo ga doslovno pročitati kako se tu navodi, ima par ružnih riječi, međutim, tko ne želi čuti, ne treba. Dakle, ovako je tekla ta konverzacija. Pa drug, ti odbi onog mog. Nisam bio na komisiji tada, jebi ga. U redu, car, teško bi išlo i da sam bio, vjeruj.
takvih se dosta razgovora nekakvih navodi, razmjene SMS poruka, međutim, one također ništa posebnog ne govore. Predsjedniku federacije Živku Budimiru dosta se toga zamjeralo, posebno što se tiče brojnosti tih pomilovanja koja su se dogodila od onog trenutka kako je on počeo obnašati dužnost predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine. Vezano za sve to željeli smo dobiti popis i došli smo do njega, bar nama na javnom BA portalu nije problem doći do bilo kakvog dokumenta, u to ste se mogli uvjeriti tijekom protekle 3 godine i nešto više kako egzistira naš portal, iako su nam neki da ih tako nazovem, ali moram, uprostite opet na izrazu, ali reći jebi vjetri, spočitavali da smo portal od ovog, od onog, čak su izlazili tekstovi na nekim drugim portalima da se od 2006. financiramo zahvaljujući Zvonki Jurišu, iako naš portal pokrenut 2010. godine, ali nema veze to, njima neka služi na čast. Znači, došli smo do popisa vezanog za sva pomjelovanja u proteklih 15 godina. I došli smo do zanimljivog saznanja gdje smo jednostavno, ne prisiljeni, ali jednostavno smo tu u prilici pohvaliti i gospodina Živka Budimira i gospođu Borjanu Krišto prije svega. A zašto, pitate se? Zato što su oni u prosjeku njih dvoje najmanje osoba pomilovali. Naime, krenut ćemo od 1997. godine, kada je dužnost predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine obnašao širokobriježanin Vladimir Vlado Šoljić. On je, znači, za 8 mjeseci svog mandata pomilovao 606 osoba ili u prosjeku 76 mjesečno. Odmah do njega na tom popisu je Ejup Ganić, koji je najprije u razdoblju veljača 98. do studeni 1998. godine izvršio 423 pomilovanja, odnosno 42 u prosjeku, jer se radi o razdoblju od 10 mjeseci, a sličan prosjek Ganić je imao i 2000. godine u razdoblju ožujak do prosinca 2000. kada je imao 488 pomilovanja, odnosno imao je 49 prosječno za mjesec dana. Dobar je, znači, bio Ejup, dobro se držao. Nakon Šoljića i Ganića, treći na tom popisu je Ivo Andrić Lužanski, njegov prosjek 28 pomilovanja mjesečno, iako je na toj dužnosti bio čovjek svega 2 mjeseca, ali eto, dokazao se što se tiče ovih pomilovanja. Zatim slijedi gospodin Karlo Filipović sa 18 pomilovanja prosječno, odnosno sveukupno 124 pomilovanja u razdoblju od 7 mjeseci. Odmah tu do njega su Safet Halilović sa 17 pomilovanja u prosjeku za razdoblje od 11 mjeseci i Niko Lozančić također prosjek od 17 mjesečno pomilovanja, ali za razdoblje od 30 mjeseci. Naime, kod Nike se toga dosta nakupilo, za 30 mjeseci on je pomilovao 519 osoba. I dolazimo, dakle, do dvije osobe koje su se posljednje zatekle na mjestu predsjednika federacije. Najprije tu gospođa Borjana Krišto sa 120 pomilovanja u razdoblju od 19 mjeseci, što je u prosjeku nešto više od 6 pomilovanja mjesečno, i gospodin Živko Budimir sa 190 pomilovanja za razdoblje od 20 mjeseci, što je u prosjeku 9,5 pomilovanja, da tako kažemo, za razdoblje od mjesec dana. Tu ima kompletan taj pregled, ako nekoga baš budu, baš ono što se kaže, detalji zanimali, što svega toga tiče, može se javiti na mail marketingmonkeyjavno.ba. Svatko može dobiti sve ono što ga bude zanimalo po tom pitanju. Ono što bismo ovom prilikom željeli još navesti jeste slučaj vezan za gospodina Slavu Kukića, jedinog akademika
s prostora Zapadnohercegovačke županije, bar koliko je nama na ovom portalu poznato. Mi smo proteklih dana, odnosno prošlog vikenda sa gospodinom Kukićem radili jedan intervju. Razlog tog intervjua, odnosno razlozi, bilo je više tema. Između ostalog je spomenuo i uhićenje Živka Budimira. On je to okarakterizirao, i ne samo gospodin Kukić, nego su mnogi to okarakterizirali kao cirkusijadu. No dobro, kad već imamo masu tih nekih događaja, zašto ne bi imali političku cirkusijadu, jer puno toga što se oko nas događa i nije ništa drugo nego obična cirkusijada. Podsjetimo, gospodin Kukić je imao gostovanje i na televiziji OBN i njihova emisija Tele Ring i kolega Mato Đaković su snimali, znači, emisiju koja je trebala biti prikazana 5. svibnja ove godine, no nije, rekli su tada, završnica sezone Big Brothera, kako naš narod voli gledat Big Brothera i te stvari, onda su skinuli gospodina Kukića, odnosno emisiju koja je trebala biti prikazana, a koju su s njim snimali. Znači, puno toga se zanimljivo događalo što se tiče OBN-a i oni su, znači, postali podložni cenzuri. Za ove neke druge medije koje ne treba ni navoditi, to nas i ne čudi, ali za jednu ipak uglednu TV i medijsku kuću u Bosni i Hercegovini, kakvom se bar do sada činila OBN televizija, to nas je ipak iznenadilo. No, puno toga se događa, pitanje je što će se dogoditi ovoga petka. Naša saznanja kažu, nećemo vam reći, to ćemo ostaviti u zraku jer ne možemo ni mi ići toliko daleko i reći ono što će se dogoditi, a znamo što će se dogoditi, a to ćete znati i vi ovog petka nekad u večernjim satima, možda i prije, možda, pošto je vikend, možda ljudi prije završe, pa se malo odmoreno priprema za vikend, kao kolege u Crnoj Gori, jele onaj, ne, trebaju se odmoriti, radili su ovih mjesec dana, koliko su toga uradili, evo vidjeli smo svega ovoga priloženog, možda će u nekim drugim slučajevima imati više uspjeha, mi im svakako želimo puno uspjeha u radu, i njima u sudstvu i tužiteljstvu, i općenito svim našim političarima, svi su oni naši na kraju krajeva, je tako i gospoda Dodik, Radončić, Budimir, Čović, Lijanović, njemu poseban jedan pozdrav od našeg tu jednog kolege, evo, koji se smješka dok ovo snimamo. Pozdrav svima ostalima, nećemo nikoga zaboraviti, posebno gospodina Tihića, koji se u posljednje vrijeme pokazao kao jako iskusan političar, političar od kojega mnogi mogu učiti. Zanimljivo je vidjeti što će se sljedećih dana događati na našoj političkoj sceni. Međutim, kako je krenulo, dojma smo da će zanimljivo tek postati, ali živi bili pa vidjeli.